Kasna jesen je stigla i u našem dvorištu to znači samo jedno. Vrijeme je za zimske pripreme. Ovih dana pokušavamo završiti sve što možemo, od zaštite za povišene gredice do priprema zimskih zaliha u kuhinji. Krompir, dodala sam vegetu. Dok dani postaju kraći, a mrazevi sve češći, trudimo se da naš vrt i biljke budu spremni za hladne mjesece koji dolaze. Ako i vi volite jednostavne, mirne trenutke i pripreme za zimu, ostanite sa mnom do kraja. Kasna jesen je već stigla. Dani su sve kraći, a u našem vrtu vrijeme je za posljednje pripreme prije zime. Krenula sam prema vrtu iza kuće gdje se nalaze naše povišene gredice. Suprug je već napravio probu na jednoj od njih, onako kako smo se dogovarali prethodnih dana. Dovoljno ovako visine. Pa ja, dovoljno je, a šta? Super. Tu se nalaze reznice ruža, vajgela i još nekoliko biljaka. Ove zime odlučili smo malo riskirati i ostaviti ih ovdje, uz zaštitu koju ćemo, nadam se, danas završiti. Je lijep dan, vedro nebo i aviončići lete. Dok suprug odrađuje svoj dio posla za koji mu ne treba moja pomoć, ja ću iskoristiti trenutak da pripremim kafu, da se malo odmorimo i uživamo u ovim posljednjim jesenjim sunčanim danima ispod našeg stabla jabuke. Ekstra. Znaš da ja nikad ne sumnjam u tvoj posao, a moje ideje. Moje ideje, moje djelo, hoće da. Da. Gledam cviki skroz. Prašni. Ja njega otkad šmagam. Znam da ne trebali, ali ne mogu da odolim. Baš je ukusan. Ali ovo je limitirano izdanje. Od maline. Onda možemo da iskoristimo ovo što nam je preostalo radova.
Odlučili smo ove godine dodati još nekoliko hranilica za divlje ptice, osim ove koju sada punimo sjemenkama. Divno ih je gledati kako dolaze. Ja? Sad više popiju. Za danas smo završili. Ostaje nam još postavljanje najlona, što ćemo uraditi sutra. Sada je vrijeme za kratku šetnju i uživanje u danu. Osvanuo je novi dan, a pred nama je završni dio posla, postavljanje najlona na zaštitu za povišenu gredicu. Znaš kako, ako ne zategneš, onda snijeg će zastajat na evo. Pa ćeš ti ovamo da ja tu. Moraš ti zategnuti.
Naše cvijeće već više od mjesec dana boravi ovdje, u drvenoj garaži. Mrazevi su počeli prilično rano i znaju uništiti mnogo toga, pa ćemo ga uskoro unositi u prizemlje. Dok suprug završava radove u vrtu, ja unosim povrće koje smo kupili u kuću, večeras ću pripremiti zimnicu, a usput i večeru. S obzirom da sam u zamrzivač stavila jednu punu vrećicu ovih crvenih paprika, ovo mi nije moglo stati u zamrzivač, pa ću ovo ispeći, oguliti i tako napraviti malo više mjesta u zamrzivaču. Također, upravo sam ogulila ovu repu koju sam dobila od naše komšinice Zijade i nju ću također smjestiti u zamrzivač. Ovaj ovdje kukuruz sam izvadila iz zamrzivača, već sam skuhala jednu turu, ovo je druga tura, imam još nekoliko tura da to skuham i da napravim onako, samo da onda uzimam gotov kukuruz iz zamrzivača. I takav gotov kukuruz ubacujem u naše salate, makarone, rižu i tako. Nakon što sam ogulila i isjekla krompir, dodala sam crveni luk, papriku i ovo ću sada sve peći u tepsiji gdje se peklo kurbansko ovčje meso. To smo danas imali za ručak. Ove paprike ću naravno kasnije da ispečem. Kada prenoći, najvjerovatnije sutra ujutro, a možda i u toku noći, vidjet ću da ih ogulim i tako da ih smjestim u zamrzivač kako bi imala za pripremanje sa bijelim lukom, file, bijeli luk, vrhnje i tako. A jedan dio sam ostavila onako čitave paprike u zamrzivač, iako je zamrzivač prepun i skoro da nema više mjesta, ali sve to tješim da kada ovaj kukuruz i još tamo što je preostalo u zamrzivaču, da ću napraviti još dodatnog mjesta za još neke stvari koje će biti možda paradajz crveni i tako. Dodala sam vegetu, malo soli i sada ću to malo izmiješati i staviti na pečenje. Ovdje imamo smeće. Inače, ovo sam praktikovala jedno vrijeme, ovaj otpad iz kuhinje ostavljati u dvorište na jedno mjesto i to koristiti kao u proljeće, kao đubrivo, odnosno kompost, kao što neki od vas već znaju, zato od ovoga može nastati fino đubrivo za biljke, cvijeće, povrće i tako. Ali kod nas je dvorište onako malo, pa nemamo mi to sad baš mjesto neko posebno za to. Mislim, nemamo potrebe jer ima ovce, tako da koristimo ovčje đubrivo, koprivo, potopimo u vodu i tako. Ovo možete isto, znate, kao kompost da u neku kantu malo veću da istresate i tako da napravite zraka, neke rupice i tako povremeno pomiješati. Tako isto možemo da stvorimo to đubrivo, kompost i tako. Uglavnom ja ovo bacam u smeće. Sada ću izrežem ove repe koje sam dobila od naše komšinice iz Zijade. Ispakovat ću ih u zamrzivač
Možda ću ih povremeno miješati sa krompirom, a možda ću i sve odjednom skuvati neko kuhanje, varivo, kako god. Mada ja ovako kada imam malo repe, ja volim to da pomiješam sa krompirom ili sa kupusom u čorbe kada pravim i tako dugo možem da osjetim miris repe tokom cijeli zime u našim jelima. Repu ne volimo baš svi, odnosno ne vole baš svi. Ja sam bila jedna od njih, ali eto, vremenom mi je onako počelo da vodi i njen miris i tako da ja to sada volim da pripremam često. Moram da kažem da je ova repa jako mekana za uljuštiti i izrezati. Neka vrsta onako malo mekša, baš je fina. Nije teško ni guliti, ni uljuštiti kako god hoćete. A nije teško ovako ni rezati. Na isti ovakav način sutra ili ovih dana spakovati mrkvu u naš zamrzivač. Nadam se da ću do tada napraviti nekog mjesta. Također imam i kupus, vreću kupusa smo kupili. Da napravim još salate. A isto tako volim da onako u zamrzivač isto tako narežem gotov kupus i tako mi je uvijek spreman kada mi se žuri, kada nemam vremena da gulim i tako. Ja tu samo kesicu istresem, malo propržim, dodam vodu, začine, meso i evo začas bude gotovo. Inače, repu nisam sijela ove godine, niti cveklu. Cvekle imam još uvijek od prošle godine u teglama. Repu nisam sijela, ne znam nijam zašto, da li sam zaboravila, ali pojma nemam. Uglavnom, evo ovo ću sada da koristim, ubacujem sa krompirom i tako da ima ta aroma repe. A ujedno ono što repa sadrži od vitamina, ono što nema neko drugo povrće. Sada je vrijeme za ovaj kukuruz. I ipak sam se predomislila, odlučila sam da ove paprike ispečem odmah nakon večere. A od ostatka, ono tamo, donijet ćemo kupus i uz kafu ćemo to da izrežemo, očistimo za šarenu salatu. Iskoristit ću i nešto ovog zelenog paradajza za tu šarenu salatu, kao i moju mrkvu dole, onu koju smo sijali, koja nam se nalazi u prizemlju. I nju ću također donijeti, očistiti i dodati u šarenu salatu.
Nakon večere, na brzinu sam mali dio kupusa iz vrećice očistila i poredala u manju posudu kako bi ga pripremila za kiseljenje, a nakon toga sam odradila još posla u kuhinji oko zimske zalihe. Vrijeme je za večernju kafu. Uz nju volim odraditi još poneki posao, a danas mi se pridružio i Armin. Dok radimo, pustili smo moj novi vlog, lijepo je zajedno pogledati plodove truda. Valja video. Ekstra. Raznoš se baš. Kasnije se Armin uključio i u pripremu zimnice. Rezao je mrkvu za zamrzivač dok sam ja pripremala kupus za šarenu salatu. Razmišljam da ostavim u frižidernom ovo, da imamo i petak kupus. Znaš, Glavicu. ovo malo ili veliko? Malo, da može stati u frižider. A malo je da peći. Evo ovako, na primjer. Eto. Ti to samo da mi nje imaš sjećao. Da nije. Ne vezi, malo Ali nisam. mrkva te čeka. Nakon što sam poredala povrće u tegle, došlo je vrijeme da završim salatu po Amelinom receptu, jednostavnom i provjerenom, koji ću vam ostaviti u opisu videa i u komentaru ispod. Eto, jedna je tura gotova, odnosno 2 šerpe, još su mi 2 ostale. Mrkva je također završena. Ovo ću smjestiti u frižider da imamo ovakvu svježu da ubacujemo naše salate. Ovaj kupus ću ostaviti također u zamrzivač kako bi imala za naše čorbice ili variva. A ovaj ovdje dio mrkve ću odnijeti u zamrzivač, zalediti i tako ćemo koristiti u našim varivima i u bilo kakvim jelima u kuhanju. Na kraju zamrzivač je pun, paprike su ispečene i oljuštene, a dan uspješno priveden kraju. Ostalo je još malo vremena za film, kokice i druženje sa dragim ljudima. Ovakvi produktivni dani su mi najdraži.